19.1.2021. godine su jučer u Hrvatskom saboru formiran je klub za pravednu Hrvatsku. U klubu su zastupnici Ružica Vukovac, Miroslav Škoro i Ivan Rođen. Posljednji popis stanovništva u Republici Hrvatskoj pokazatelj je da je Hrvatska demografski devastirana zemlja koja proživljava možda i najteže trenutke u svojoj povijesti. Kriza je zahvatila sve slojeve društva, a posebno je teško pogodila mlade ljude, nezaposlene, obitelj sa više djece, stariju populaciju. O dubini krize najbolje svjedoči nekoliko pokazatelja. U Hrvatskoj je preko 500.000, većinom mladih, radno sposobnih ljudi iselilo se iz Hrvatske. Preko 240.000 naših sugrađana je pod ovrhom. Najmanji broj novorođene djece u prošloj godini u povijesti Hrvatske. Financijski kolaps zdravstvenog sustava nevezan na koronu. Korupcija i kriminal sa nepotizmom razaraju naše društvo. Nefunkcioniranje pravne države, pravosuđa i DORH-a, zatim potpuna devastacija institucija države, gubitak međunarodnog ugleda Republike Hrvatske i narušeno partnerstvo sa strateškim partnerima Sjedinjenih Američkih Država i Europske.